Lijep pozdrav poštovani gledatelji. Nedavno je dovršena energetska obnova gradske vijećnice u Varaždinu. To je jedan od najznačajnijih arhitektonskih i kulturno-povijesnih spomenika tog grada, čija povijest postojanja doseže čak 501 godinu. Gradska vijećnica smjestila se na središnjem trgu Varaždina. Prema očuvanim dokumentima 1523. svoju je tada kamenu kuću markgrof Juraj Brandenburški poklonio gradu za gradsku vijećnicu, što je ona ostala sve do današnjih dana. Upravo je taj kontinuitet izdvaja u odnosu na ostalu urbanu civilnu arhitekturu grada Varaždina. Najstariji slojevi vijećnice potječu iz srednjovjekovnog razdoblja, a nadograđivana je više puta tijekom povijesti da bi svoj konačni izgled pročelja glavnog i oblikovanja dobila krajem 18. stoljeća. I to nakon što je stara vijećnica izgorjela u požaru 1776. Krasi je balkon iznad kojega se nalazi kameni grb grada Varaždina. Krajem prošle godine, točnije 14.12. je bilo točno 500 godina od kada je darovana ova vijećnica gradu Varaždinu i povodom toga smo napravili nekoliko izložbi, koncerata, izdana je prigodna poštanska marka i na taj način smo svečano obilježili ovu veliku obljetnicu ne samo za grad Varaždin, jer ovo je jako bitna građevina i na nivou Republike Hrvatske. No zgrada je dugi niz godina vapila za obnovom jer je bila u prilično lošem stanju. Obnavljani su samo neki njezini dijelovi. Tako je 2016. statički obnovljen spojni drveni hodnik. 2016. godine je obnovljen drveni hodnik, jedan spojni drveni hodnik. On je statički obnovljen. 2016. je također obnovljen ulazni hol kojim je uređena porta koja je sami ulaz u gradsku vijećnicu, dok je 2018. do 2021. rađeno na obnovi krovišta koje je praktički u cijelosti obnovljeno, ali isto tako po etapama. Nakon toga spoznalo se da je i ostali dio oronuo, te da je zgrada i energetski neučinkovita. Velik problem bila je vlaga u prizemlju zgrade. Stoga je gradska vlast napravila projektnu dokumentaciju i prijavila vijećnicu Ministarstvu kulture i medija, koje je još 2021. objavilo trajni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za energetsku obnovu objekata sa statusom kulturnog dobra u okviru Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Kad su sredstva odobrena, energetska obnova mogla je početi u siječnju prošle godine. Ukupna vrijednost samog projekta je, znači sad kad sve zbrojimo što smo uložili, je 1.250.000 eura. Time da od toga je 260.000 eura financirano od Fonda za energetsku učinkovitost. U tom iznosu koji sam rekla je također i uređenje tornja gradske vijećnice u kojem nam je veliki dio pomoglo Ministarstvo kulture sa svojim sredstvima. Energetskom obnovom obuhvaćena je promjena stolarije i to vanjskih krila. Unutarnja krila su ostala stara. Ugradili smo sibirski ariš i dvostruko izolacijsko staklo. Po najnovim standardima se preporuča ugradnja trostrukog stakla, širih tih komora unutar prozora, ali jednostavno tu to ne bi bilo poželjno jer opet bi nagrdilo estetsku i povijesnu vrijednost te građevine. Morali smo zadržati to povijesno oblikovanje, pa je tu opet u građevinskim zahvatima i obrtničkim bilo puno manje intervencija. Još jedna intervencija građevinska koja se odradila, a jako veliki efekat postiže s aspekta energetske uštede u grijanju, je toplinska izolacija negrijanog tavana. Na pod tavana i između takozvanih grednika, odnosno drvenih nosivih greda, stavljena je staklena vuna. Napravljena je energetska obnova, znači strojarskog dijela instalacija, odnosno sustava grijanja, time da je u podrumu i na tavanu napravljena i rekuperacija zraka, znači ventilacija, a u ostalom dijelu je napravljena znači grijanje i hlađenje i sve to skupa na dizalicu topline. Ta mehanička ventilacija s rekuperacijom je nužna u prostorima gdje imamo veliki broj ljudi na malom prostoru i gdje jednostavno vi otvaranjem prozora gubite veliku količinu topline, a unosite u zimskim mjesecima jako hladan zrak. Spomenuta dizalica topline voda iskorištava podzemnu vodu za podizanje temperature i grijanje prostora zimi te njegovo hlađenje ljeti.
teoretski se može ostvariti takozvano pasivno hlađenje na način da mi podzemnu vodu ispod varaždinsku podzemnu vodu koristimo koja je na temperaturi oko 12-13 stupnjeva, 14 variramo kroz godinu, da automatski preuzima sustav dizalice topline tu energiju i šalje dalje i u unutarnje prostore. Tako gotovo bez utroška električne energije. Dok recimo kod dizalica ovih vanjskih, da imate dizalicu zrak-voda, moramo koristiti značajan udio potrošnje električne energije u radu dizalice, kompresori koji moraju podizati ipak, odnosno snižavati temperaturu zraka i prenositi je na svoj medij unutra da bi hladili. Varaždin je inače poznat po tome da ima izvrsnu izdašnost te podzemne vode i mi smo u dvorištu uspjeli nekako smjestiti na dva suprotna kraja dijagonalno upojnu i eksploatacijsku bušotinu, one ne smiju biti ni preblizu, da taj sustav funkcionira po propisima i evo, skoro se tu može ostvariti pasivno hlađenje. A zimi, znači mi opet dobivamo temperaturu tog medija vode, podzemne vode, isto tako na oko 10, 11, 12 stupnjeva i onda podižemo tu temperaturu na nekih 25, 30, 35 i time grijemo prostor. Isto sa pomoću tih kompresora naprednih unutar sustava dizalice. Obnovila se i elektroinstalacija u smislu da su sva rasvjetna tijela promijenjena i ugrađena je LED rasvjeta, čime smo također dobili na energetskoj uštedi i energetskoj učinkovitosti. Ovim projektom smo također uredili podrum koji je do faze prije nego smo počeli sa energetskom obnovom bio zapravo neuređen, bio je zemljani pod, napravili smo znači podnu konstrukciju, opločili kamenom i taj podrum smo priveli namjeni koja će za sad je u planu biti izložbena, ali to znači tek kad se uselimo natrag u gradsku vijećnicu. Kako je ovo povijesna zgrada vrlo, vrlo važna za grad Varaždin s aspekta konzervatora i povijesnog aspekta, nismo mi tu mogli raditi neke opsežne građanske zahvate poput toplinske izolacije vanjskih zidova koja bi zasigurno bila dobrodošla da je to bilo smisleno, ali time bi značajno nagradili objekat. Kompletan projekt, kad se izrađivao sami projekt, rađen je znači prema smjernicama Ministarstva kulture, a također i prilikom izvođenja radova bila je konstantna suradnja sa našim Ministarstvom kulture, konzervatorskim odjelom iz Varaždina. A također je obnovljen i toranj. U tijeku je i uređenje dvorišta vijećnice. Prilikom svih radova na obnovi vijećnice provođen je kontinuirani arheološki nadzor i istraživanja kako u podrumu, tako i u dvorištu vijećnice. Zanimljivost su i dva bunara u dvorištu vijećnice, od kojih će se jedan rekonstruirati i prezentirati, a drugi dokumentirati i zaštititi u arheološkom sloju. Pronađen je i dio povijesnog opločenja dvorišta od oblutaka te dijelovi arhitekture starijih objekata. Pronađeni pokretni arheološki materijal datira se od polovice 15. stoljeća pa sve do početka 20. stoljeća. Kako bi se vijećnica obnovila u što izvornijem obliku, provedena su konzervatorsko-restauratorska istraživanja pročelja na temelju kojih je određena konačna prezentacija svih pročelja s naglaskom na iznimnu povijesnu slojevitost same građevine. Također, 2022. godine su izvedeni konzervatorsko-restauratorski radovi na sanaciji kamenog portala i sokla iz programa zaštite i očuvanja nepokretnih kulturnih dobara Ministarstva kulture i medija, za što je izdvojeno 16.000 eura. Mi smo privremeno kao gradska uprava se iselili sada u Palaču Patačić, ali negdje u ožujku ove godine se vraćamo u ove prostore koji će biti potpuno energetski obnovljeni. Ovakvom cjelovitom energetskom obnovom ta će se vrijedna građevina dodatno oplemeniti i biti na ponos stanovnicima Varaždina, te jedinstvena turistička znamenitost privlačna turistima i gostima.